Da sam ja ovdje u ulozi odvjetnice gospodina Mamića, ja ću reći nešto o tome, ne o prirodi postupaka koje se njemu stavljaju na teret, odnosno dijela koje mi se stavljaju na teret, s tim ste više manje upoznati, ali htjela bih reći nešto o tome da se taj postupak po našem mišljenju već u ovoj fazi provodi na način koji nas dosta podsjeća na predmet Sanader. Dakle, kreće se sa velikom hajkom, sa silnim pritiskom, a još uvijek nismo u spisu vidjeli dokaze koji bi potvrđivali teze tužilaštva. Mi se doista nadamo da ćemo tijekom postupka uz naše svjedoke i nakon što bude pribavljena sva dokumentacija dokazati da zapravo stvari ne stoje onako kako je to postavio državni odvjetnik, odnosno USKOK u svojim zahtjevima za istragu. Mi se u svakom slučaju spremamo za ozbiljnu borbu. Što se tiče ove druge strane tog postupka, to je zakonitost provođenja određenih radnji. Na to imamo od početka vrlo ozbiljne primjedbe. Evo, gospodin Mamić vam je sad ispričao kako se određuje, u kojoj situaciji je prilikom zapravo određivanja te jamčevine, šta se tamo događalo. Rekao vam je dakle da smo imali s jedne strane dozvolu suca da se taj novac iz prve jamčevine vrati gospodinu Mamiću, da bi nakon toga na zahtjev USKOK-a taj iznos bio blokiran. Po našoj žalbi na Vrhovnom sudu dobili smo rješenje koje kaže da se taj novac zapravo mora ostati blokiran iz razloga što se radi o novcu gospodina Mamića, a ako se i ne radi o novcu gospodina Mamića, da se radi o situaciji gdje bi on imao posjed nad tim novcem u trenutku kad bi mu on bio vraćen. To je jedno vrlo sporno rješenje s obzirom na činjenicu da smo dostavili, odnosno ukazali na to da je taj novac posuđen od Davora Šukera. Daljnja faza toga je da je gospodin Prodanović podnio prigovor treće osobe u ime Davora Šukera i zahtijevao da se taj novac vrati osobi koja je taj novac uplatila. Dakle, sada je sud imao drugi stav. To nije opet novac od Šukera, to je sad novac od Marija Mamića, kome je taj novac posuđen za jamčevinu za Zdravka Mamića. Dakle, jedno rješenje Vrhovnog suda kaže to je novac Zdravka Mamića. Rješenje Županijskog suda kaže to je novac Marija Mamića, a Porezna uprava koja sad istražuje kako je gospodin Šuker zaradio taj novac i koja traži o tome njegovo očitovanje, nesporno traži, odnosno tvrdi da je to novac od Davora Šukera. Znači imamo dva suda i jedno tijelo državne vlasti koji svi kažu i tvrde nešto drugačije. Osim toga, htjela bih reći da se tu vidi silna kooperacija između državnog odvjetništva i Porezne uprave. Ja mislim da Porezna uprava bi trebala imati neku samostalnost, a ne djelovati kao produžena ruka državnog odvjetništva. To se dogodilo i u ovom zadnjem slučaju, kada je sada u slučaju kada je gospodin Davor Antolić položio novac, ovaj zadnji novac za jamstvo, koji je također posuđen od treće osobe i u odnosu na šta također imamo ugovore, sada traže i istražuju kako je gospodin Davor Antolić došao do tog novca, iako je nesporno da je on samo taj novac uplatio. Znači, državno odvjetništvo može u svakom trenutku aktivirati Poreznu upravu i tražiti od nje da radi radnje koje zapravo služe u svrhu kaznenog progona jedne osobe, a ja mislim da neće ni gospodinu Antoliću biti jednostavno da sad objasni na koji način je to došlo do njega, jer očito da se i on nalazi pod određenim poreznim nadzorom iz puke činjenice da je taj novac predao. Htjela bih reći, dakle, osnovna stvar je, mi se nalazimo u situaciji da je sva imovina obitelji Mamić blokirana. Blokirana je imovina Zdravka Mamića, Zorana Mamića, Marija Mamića, njegovih supruga, dakle, svi koji imaju veze, čak i bivše supruge. Bivša supruga gospodina Mamića je dijelom blokirana, odnosno njena imovina je dijelom zapisnika. Znači, u takvoj situaciji se postavlja, se hapse Zoran Mamić, Zdravko Mamić i Mario Mamić i od njih se traži da polože jamčevinu ukoliko žele izaći van.
Jamčevina se iz te imovine ne može položiti. Nje više nema, ona je zamrznuta. Prema tome, novac se mora posuditi. I sad ljudi koji posuđuju novac ne mogu do tog novca, što više. Ljudi koji su posudili novac izlažu se poreznom nadzoru na način koji sigurno neće biti ugodan s obzirom na činjenicu da se radi o situaciji gdje u stvari određene radnje nalaže državno odvjetništvo, to znate da samo po sebi ne može biti ugodno. Prema tome, mene ova cijela situacija dovodi do nekog apsurda, odnosno mogu razmišljati na način da recimo nekretnine koje su položene za gospodina Zdravka Mamića kao dio njegovog jamstva, da dakle mogu ljudi koji su dali te nekretnine ostati bez njih, jer kontrolu nad njima, s obzirom da su položene za Zdravka Mamića, očito neko može reći da on ima tu kontrolu i šta, hoće ljudi ostati bez tih kuća. Dakle, to je suprotno nekim načelima pravičnosti i zakonitosti. Ako ima svako pravo da uz polaganje jamčevine izađe iz pritvora, onda taj novac, ukoliko je i sva imovina zamrznuta, kao što je u ovom slučaju, taj novac mora biti posuđen. I to je nesporno da se taj novac posuđuje. Imamo ugovore koji su ovjereni upravo na dan polaganja jamčevine u javnobilježničkom uredu. Međutim, to se ne poštuje. Zašto se ne poštuje? Pa počinje pogrom i nad gospodinom Mamićem i nad svim ljudima koji su s njim povezani. Mi smatramo da to nisu okolnosti u kojima se vodi neki pravičan postupak. Druga naša primjedba je ono što smo zamijetili, više svjedoka se obratilo nama nakon što su bili ispitani na USKOK-u i to navodeći da je tijekom ispitivanja njima priječeno, da im se prijetilo podizanjem i pokretanjem kaznenog postupka protiv njih, da su bili izloženi doista višesatnim pritiscima, da je pri tom su korišteni podaci koji pripadaju njihovu neku apsolutno privatnu sferu. I ja mislim da na taj način se opet krše ona osnovna pravila tog kaznenog postupka. Dakle, mi znamo da nakon promjene zakona o kaznenom postupku obrana više ne smije biti čak ni prisutna tim ispitivanjima. Ali ta činjenica sigurno da ne daje za pravo da i USKOK prelazi i prekoračuje ovlaštenja koja po zakonu ima. Nemoguće je i ne smije se svjedoku koji daje svoj iskaz reći da ukoliko tako iskazuje da će protiv njega biti pokrenut kazneni postupak. To znači da se tu ne radi o normalnom ispitivanju, onom koje je zakonom dopušteno, nego da se radi doista o apsolutno nezakonitim postupcima državnog odvjetništva. I još bi jednu stvar rekla vezano za samo funkcioniranje kluba. Naime, ono na što smo se mi također htjeli žaliti i osvrnuti i staviti primjedbu na postupanje USKOK-a, doista 2 godine se odnosi dokumentacija na dnevnoj bazi iz Dinama, oduzimaju se laptopi, kompjuteri, zapravo je onemogućen rad kluba, odnosi se dokumentacija, mi dio te dokumentacije niti nemamo i prema tome smatramo na taj način će s jedne strane biti ugrožena i naša obrana, a s druge strane doista onemogućiti neki normalan rad kluba. Sve ove stvari koje sam sad ukazala smatramo da doista pokazuju da ovaj postupak koji se vodi i način na koji se vodi zapravo predstavlja ono kršenje osnovnih tih nekih kautela zakonitog i pravičnog postupka i mi smatramo da sve što na loš način tako počne da ne može ni završiti dobro. Jer ne mogu se kršiti osnovna prava niti okrivljenika, a u ovom slučaju čak vidimo i neka temeljna prava svjedoka na način na koji to radi državno odvjetništvo, a da bi ti dokazi poslije bili valjani, da bi oni mogli čak biti korišteni u kaznenom postupku. Gospodine Vlamić, ne mogu da vas ne pitam, pitala je gospodinu Čedi Prodanoviću, no prije nego što to napravim, s obzirom na novinari